Mala flota tunolovaca krstari pučinu. Oni traže ribu tunu da bi je ulovili I pojeli. Oštro oko osmatrača nadzire pučinu. Ali jedan od osmatrača primjećuje građane na bolskom žalu. Kapetan izdaje naredbu I vješti kormilari okreću brodice prema plaži. Ovakav prizor iskusni ribari još nisu vidjeli I odlučuju pomoći na bilo koji način. Radio stanicama vijesti se šire diljem zemlje. Preko brda I dolina, po zraku I po kopnu. Plaža, plaža, premjestimo plažu. Hajdemo I mi. Da, moramo pomoći. U kratkom ali sudbonosnom času dobrovoljački odredi su krenuli put plaže svim raspoloživim sredstvima. U našim se obalnim vodama slučajno zatekla I norveška fregata Sandokan. Čuvši za akciju, kapetan Sigmund Stotir okreće brod I kreće u pomoć. Prvi su dobrovoljci već došli na cilj I odmah se primili posla. Vremena je malo. Ovaj će djed poučiti unuka kako se premješta plaža. A ovaj djed, nažalost, nema unuka. Na susjednom su otoku na vlastitu ruku s premještanjem počela I ova dva mladića. Počeli su kopati malo previsoko. Halo, kuda ćete momci? Na tisuće brodica diljem Jadrana hrle u pomoć, jer ostalo je svega 3 dana do kraja festivala. Hoće li plaža stići? Vidjet ćemo sutra.